Što hoćeš da ti učinim? Da progledam, gospodine. Da progledam, gospodine. Emisija o čvrstoj vjeri umjesto ateizma, nadi umjesto besmisla života, hrabrosti umjesto straha, ljubavi umjesto ideologija, slobode umjesto ovisnosti, sebedarja umjesto sebičnosti. Dakle, kako se vratiti na pravi put? Uređuje i vodi Krešimir Stjepan Pećar. Poštovani i dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, dobra vam večer. Evo nas već u novoj emisiji Da progledam, gospodine, a ušli smo prije 2 tjedna i nešto malo više i u novu godinu i doista vam želim vam obilje blagoslova, baš nam svima blagoslov treba. Čovjeku ne treba puno materijalnoga, ali čovjeku treba puno blagoslova. Treba mu blagoslov da ga vodi, da ga nosi, treba mu ta ljubav prema Bogu, treba mu ljubav Božja prema njemu, čovjeku, jadnom, napaćenom patniku. I upravo o tome, o toj ljubavi Božjoj i kako do ljubavi Božje i o obraćanjima i vašeg voditelja i naših gostiju u emisiji, a nadam se i svakodnevnom obraćenju vas, dragi moji slušatelji, jer obraćenje nam svima treba. I u tom kontekstu upravo i radim ove emisije kako bih eto malo i na vlastitom primjeru vlastitih životnih promašaja možda nekoga motivirao da ne čini iste takve promašaje kao što sam ja osobno činio. Naravno, poznato je i narod je to već odavno definirao da se najbolje čovjek mijenja kada doživi neke poraze i kada osjeti teškoće svojih promašaja na vlastitoj koži. To je tako i u poslu, i na poslu, i u obitelji, i u bračnim odnosima, u prijateljskim odnosima i u svim drugim, kako god hoćete, prilikama i neprilikama života. U svakom slučaju, evo i ovdje smo večeras, na 3. subotu u mjesecu, kada je mjesto, a i vrijeme za ovu našu emisiju obraćeničkog karaktera. Večeras ćemo imati jednu drugačiju emisiju malo. Nećemo imati nekakvog posebnog gosta u ovoj emisiji, ali ću pustiti jednu snimku sa Zoom seminara Nove evangelizacije u organizaciji Zajednice molitva i riječ, na kojem sam govorio u nekoliko navrata, a ovaj nagovor kojeg ću vam pustiti je bio na temu vlastitoga obraćanja. Ma što je to obraćanje? Treba li nama obraćanje, nama pravovjernim kršćanima? Pa nažalost da, jer smo svi mi spremni biti uljuljkani u nekakve životne okolnosti, uljuljkani u naše samouvjerenje, da smo dobri, da smo super, da mi nemamo problema, da s nama ljudi nemaju problema, da Bog nema s nama problema, a zapravo više manje hvatamo ovakve ili onake stramputice. Možda nam se nekima od nas, naša vjera, naše kršćanstvo svodi na nedjeljni folklorni odlazak na misu, koja nam je možda preduga, gdje nam je svećenik moguće dosadan, gdje gledamo i komentiramo druge ljude umjesto da budemo s onim
zbog kojeg ovdje živimo i da budemo s onim koji je život svoj dao za nas i koji nas neizmjerno ljubi. Pa evo to obraćanje kao oslobođenje, kao promjena mentaliteta, kao promjena mišljenja i djelovanja. Obraćanje kao cjeloživotno posvećenje Isusu Kristu. Ne cjeloživotno u smislu cijeloga života, ako smo već u nekim godinama, nego od sada cijeli svoj život posvetiti Isusu Kristu. Evo, o tom obraćenju ćemo govoriti kroz ovu emisiju, a bit će tu govora, ako želite znati kako je počeo New Age, da li je počeo 60-ih, 70-ih ili ranije i koliko ranije, i govorit ćemo o tome da što donosi to obraćenje, ako nema drugoga gospodine, ja ću. I govorit ćemo o tome kako je to biti i razmišljati kao sin groma. Naravno, tu mislim na Ivana i Jakova, sinove Zebedejeve, apostole, koji su s Isusom proveli njegove godine javnog djelovanja života na zemlji. Evo svega pomalo, za ovaj uvod više nego dovoljno. Krećemo u emisiju, želim vam da vam i ova emisija možda otvori, otkrije neka vrata, ili ako ne vrata, ono barem malo prozora, kako bi ušlo svježine Božjega duha u vašu svakodnevicu. Toplo vas i srdačno pozdravljam i želim vam svima vama, svima koji patite, svima koji ste bolesni, svima koji trpite na bilo koji način, na tijelu, duši ili duhu ljudskome, da se znate da niste sami, da imamo jedni druge, ali najviše da imamo našega gospodina Isusa Krista, koji je život svoj dao za nas i koji je svakoj patnji čovjeka dao smisao. Neka naš život bude takav, neka naš život bude sve više kristolik i neka se u našem životu proslavlja njegova ljubav. Amen. Bila pustiti Božju ljubav u cijeli svoj život od trenutka začeća do danas. A to je na neki način isto obraćenje. Ono jedno malo, a možda i veliko, ovisno u kakvom su stanju, kakvom je stanju moja duša, tvoja duša. Mene sam ja dugo godina podsjećao na malog Ivicu iz onog poznatog vica. Kad ga je mama nagovarala da on svira, a njemu se nije vježbalo, je neki instrument, klavir, je svirao mali Ivica. I mama kaže, Ivice, daću ti euro ako lijepo odsviraš danas popodne. Mali Ivica kaže, a mama, susjedi mi daju dva da ne sviram. To je otprilike natezanje životno, isto tako, evo majka, majka Božja, majka naša, majka crkve, majka Marija, i anđeli, i Bog, Otac, Sin, i Duh Sveti, evo, cijelo se nebo nekako podigne da čovjeka digne, obrati, da ga pomiluje, da shvati, a kad ono, digne se i onaj drugi dio, ona trećina otpada, nekakvog koji vlada na ovome svijetu i ne da, daje ono uvijek jedan euro više. Pa ja sam eto tako kao mali Ivica, lijevo desno, lijevo desno, primiš tamo jedan, primiš ovdje dva, evo to su tri. Ali to tako ne ide. I s obzirom da sam odrastao u ateizmu i u ideologiji, da sam umjesto navještaja o Isusu i njegovoj ljubavi primao navještaj o bitkama koje su vodili partizani, i umjesto da sam primao sakramente
Ja sam primao inicijacije obredne jeli, u komunizmu, kao i većina zapravo nas koji smo to morali. S jednom razlikom što, eto, meni je to nešto možda i značilo, osjećao sam se jako važan sada i član nečeg velikog, zamisli. Kao više nisam ja sam, nego evo sad sam ja tu među svojima. I onda se sjetim jednog političara koji je, kažu u to vrijeme, imao miting kao pred izbore, iako su svi izbori naravno bili namješteni i partija je uvijek dobivala 102% glasova, što se matematički čini nemoguće, barem vama iz zapadne Europe i barem vama normalnim čestitim ljudima, međutim nama je to tada bilo sasvim ok. I kaže drug s govornice, drugovi, daćemo vam i omogućiti kruha i rada. A čuje se neki glas, a ne treba previše obećavati, dovoljno je samo kruha. Evo, taj kruh zapravo, kada gledamo, i taj rad, jedno čine s drugim, ora et lavora, i još i molitvu tomu kad pridodamo. Međutim, kako je došlo da onih 25 godina nakon ovog perioda što sam vam pričao, znači to je bila mladost do punoljetnosti, a onda je krenulo neka čudesnost, krenulo je traženje i osjećao sam stvarno, stvarno velike, počeo osjećati velike praznine kao mlad čovjek koji počeo postavljati pitanja. Ja sam, znate, volio jako svemir, svemirska istraživanja, tu fiziku koja tih makro, na makro planu, da tako kažem, i jako sam poštivao onog Stephena Hawkinga, sjećate se poznatog fizičara, koji je imao onu tešku bolest, atrofija mišića, i tako je živio život u kolicima i bio je jedan od stvarno najvećih mozgova, međutim, on je bio ideolog zapravo, jer evo, njegova je premisa, on je cijeli život, kaže, u jednom trenutku tražio je zapravo i Boga, međutim, kaže, na kraju života je potvrdio da Boga nema i da ništa ne upravlja tim svemirom. Međutim, ja sam se još kao 18-godišnjak počeo pitati, pa dobro, ok, postoji neka teorija velikog praska, u redu, pa možda i je to bila ona neka božja inicijacija ili ko zna šta je to već okinulo. Ali čekaj malo, pa šta je bilo prije toga? Tko je inicirao veliki prask? Zašto se to dogodilo? Je li to sve slučajno ili ima neki smisao? I evo smo došli na onu egzistencijalnu razinu gdje sam se ja kao mlad 18-godišnjak počeo to pitati. I onda sam došao u Zagreb na studij i tu je bila ona moja točka nula od ovih 25 godina i tri rečenice koje vam želim reći. Šetam bezbrižno ulicama Velegrada, odnosno grada, ajde Zagreba, za nas je Zagreb veliki grad, ali stvarno u svjetskim razmjerima je realno mali, međutim, evo, ja sam još iz manjeg grada, pa je to meni se sve činilo onako čudesno. I jedan čovjek hoda, ja ga ni ne gledam dobro, kad odjednom vidim, on nosi reklamu ispred sebe i iza sebe, ima onaj kao A, jel, kao neke ljestve, gdje su bila sprijeda i straga dva plakata na kojima je pisalo Isus Krist dolazi, dragi ljudi, pokajte se. A ja tek svježi izašao onako iz komunizma, tamo nam je bilo ko kec na 10, nisam još baš to sve shvaćao, i kažem ja, pa daj, vidi pacijenta, tip nije normalan. I tu prođe par godina mog traženja u svim i svakojakim mogućim parareligijskim i raznim drugim praksama, o kojima neću ovaj put, jer sam već o tome dosta pričao. Međutim, nakon x godina, dolaskom u katoličku crkvu, konačno nakon svih onih trčanja, traženja na krivim mjestima i povratka na pravi put, u istinu, na jednu čistu srijedu, pepelnicu, idem onako, eto, stojim u redu, korak po korak, idem prema svećeniku, dolazim ispred njega i on po prvi put u moje uši se utisne riječ, odnosno rečenica,
obrati se i vjeruj evanđelju. E, to je već bilo iscjeljujuće. Ali još uvijek nisam ja to puno shvaćao, nisam još uvijek to puno razmišljao o tome. Život je prilazio Kristu, prilazio je crkvi, ali još uvijek sam ja bio svakakav. Iako nakon toga sam se, nedugo nakon toga sam se već oženio i počeli smo dobivati djecu i tako. I prošlo onda još dosta godina i nakon 25 godina od one nulte rečenice da obratite se, dragi ljudi, pokajte se, u jednim duhovnim vježbama čujem Isusa kako mi kaže: vjeruješ li da sam umro za tebe? Evo, to me pokorilo, to me pokosilo, ne pokorilo u smislu lanaca i veza i stega, nego dapače, baš obraćenje koje je oslobodilo. Oslobodilo me, to je bilo zapravo i obraćenje, fundamentalno da tako kažem, i jedan milosni trenutak koji me odmah iscijelio od nekih mojih vrlo intimnih poteškoća. Pa reći ću vam, s područja seksualnosti. Ta rečenica mi je zapravo otvorila oči. Vjeruješ li da sam umro za tebe? I onda još zapravo kad sam nakon toga došao u zajednicu i počeo gutati štivo profesora Ivančića, uhvativši se knjige Susret sa živim Bogom, vidiš tamo, gle, pa obraćanje je oslobođenje, odnosno promjena mentaliteta, promjena mišljenja, promjena djelovanja. Obraćanje je, znači, promjena svoga života, posvećivanje svoga života Isusu. Pa zašto Isusu? Pa evo, kad te tako Isus dotakne, kad te tako oslobodi, kad te tako liši dugogodišnje muke, čovjek ne može ostati dalje necjelovit. Svi oni fragmenti nesabranosti, svi oni fragmenti raspršenosti koji si do tada imao u sebi, počeli su se slagati kao Lego kockice. Ne znam ili ima ovdje danaca, moja djeca jako vole Lego kockice, a moram vam priznati i ja isto. I tako slažući pojedine segmente svoga života, zapravo dođeš na to da si se da počinješ taj proces obraćanja, da kreneš zapravo ljubiti čovjeka u sebi prije svega. Do toga je još bio daleki put. Trebalo je ozdravljanje i putem hagioterapije i trebalo je još povjerenja u onoga Isusa koji te jednog jutra tako dotakne. Ne očekuješ, da tako kažem. Ja sam krenuo u duhovne vježbe ne očekujući previše. Ideš srcem, probijaš se glavom, rukama, hvataš se za bilo šta. Ma, ne znam ni šta sam očekivao. Ali doista, u jednom trenutku kad te to onako dobro zvekne, evo, mene je moralo zveknuti. Mnogi od vas su bili puno pametniji. Dali su se mijesiti puno prije. Kod mene je gospodin vidio jednu tu tvrdu linijašku crtu i morao me zveknuti dobro po glavi da bih ja krenio pravim putem. Ali mi je istodobno dao i doista ovu milost ozdravljenja u trenutku nakon kojeg, a to je bilo prije skoro 10 godina, ja više nikada nisam imao taj problem. Meni je to doista bio, osim promjene, znači života, osim promjene na neki način i životnog stila, osim promjene razmišljanja, osim promjene međuljudskih odnosa, ja sam promijenio, prije svega počeo mijenjati odnos prema sebi. Jer susresti Isusa, koji te ljubi i koji kaže, gle, pa ja sam umro za tebe, a ne za 8 milijarditog čovjeka na ovom planetu, odnosno ne samo za njega, nego baš za tebe, Krešimire, vjeruješ li mi? I time su bila riješena mnoga moja pa egzistencijalna pitanja smisla. U tom trenutku se je rasplinuo i strah od smrti prije svega, pa strah od bolesti. A godinama prije toga sam tako imao nekakve čudne pojave, nesvjestica, koje nisu bile zapravo ničim izazvane, mlad, zdrav, kod ren, a nemoćan, kod depresivan. Nisam imao depresiju, ali evo, takve su bile nekakve moje teškoće. Pa na antropološkoj razini kad shvatiš, pa gle,
imao sam stvarno zablokiranost svih mojih duhovnih moći, mog života zapravo cijelog, moje osobe, mojih talenata, kojih imam stvarno veliki broj, ali kojih talenata za druge, kojih nisam znao, nisam mogao se osloboditi. U konačnici, na ontološkoj razini, to je taj trenutak kad shvatiš zapravo da si ti njegovo ljubljeno stvorenje, da si ti njegova zvjezdica, njegov ljubimac, ali kojeg on treba, da si ti njegove ruke, njegove noge, njegova ljubav u ovome svijetu. I da on bez tebe ne može i neće. I da će te zvati i neće dati mira, ma dok sve stvarno ne skineš sve one ljudske sa sebe. Meni se obraćanje prije toga činilo ono kao jao, ko agnja važa zamisli, pa bilo mi je teško ići redovito na mise. Mise su mi bile dosadne, propovjedi predugačke, uvijek sam imao neke zamjerke na svećenike ili na ljude oko mene ili na zbor koji pjeva. Međutim, u jednom trenutku to tako sve nestane i shvatiš pa kako sam bio blenta, vidi, tolike sam godine izgubio, bojeći se ispustiti ono malo nešto materijalnih dobara što sam mislio da ću steći, ono malo lošeg društva koje sam se bojao izgubiti, ono malo nekog možda pijančevanja ili osjećanja da si nešto zbog čega važan nekome. Jer ne znam, sviraš nekakve pjesme, pjevaš, pa si kao neka velika njuška faca. A sve je to zapravo jad i bijeda čovjeka koji je umirao u svome neznanju i svojoj zablokiranosti. U konačnici, kad sam shvatio da je obraćanje oslobođenje, gdje stvarno malo trebaš dati, a što trebaš samo dati? Trebaš samo dati svoj strah koji te drži privezanog za obalu. U životu sam sreo puno ljudi kojima sam vidio jednu patologiju, a to je da koliko god im je loše u nekoj situaciji, često puta ljudi o poslu jako loše govore svome, često puta se žale na obitelj, na muža, na ženu, na djecu, ništa ne valja itd. Ok, neke stvari ne možeš mijenjati, ne možeš promijeniti muža i ženu, uglavnom, jer je to trajno obećanje. Ali recimo posao se može promijeniti, pa čak i loše prijatelje se može promijeniti. Navezanost na te neke opcije, koliko god loše bile čovjeku u životu, nevjerojatno su snažne jer je strah od onoga što te čeka jači. Evo, ja sam tako živio jako puno godina. I kad sam počeo shvaćati, kad me dotaklo, kad sam počeo razumijevati da samo dajući svoj strah u zamjenu za slobodu djeteta Božjega, zapravo u tom trenutku doživljavam stvarnu sreću, stvarnu radost života kao djeteta Božjeg. Stvarno osjećanje, ne osjećanje kao emociju, nego stvarnu prisutnost, stvarnu pripadnost. Kao što sam ono u ranim godinama doživljavao nekakvu nazovi pripadnost nekoj ideologiji, tako sam sada doista počeo osjećati stvarnu pripadnost ovome, ovoj ljubavi koji je Gospodin Bog, Isus Krist, Isus čovjek i Bog iz Nazareta, koji mi je omogućio. I tu treba biti sasvim jasan, znači osloboditi se vlastitog straha, na kratko, na tren, osloboditi se onih stvari svih koji te vežu. Presbi je to jako lijepo izrekao, možeš ti veslati cijelu noć u čamcu, ali sve uzalud ako je on i dalje privezan uz obalu. Tako treba odvezati taj čamac. I kako to napraviti zapravo? Jer ja sam primijetio, dogod se nisam stvarno odrekao teških grijeha i donio radikalnu odluku da neću više griješiti teškim grijesima, i kad sam to konačnici ispovjedio, sve teške grijehe,
Ostala je još jedna važna stvar. Tada krene čovjek nekako lagano u život disati. Onako slobodno, sjajno. Međutim, svakodnevne grešne prigode ponovno i ponovno i ponovno i to slabo tijelo i taj slaba emocija čovjekova uvijek te vuku nazad. I zapravo shvatio sam da osim ostavljanja teških grijeha i radikalnog opredjeljenja za Isusa, spasitelja, čovjekoljubca, tebe ljubca, da bez napuštanja grešnih prigoda neće biti sreće, ni pameti, ni mudrosti, izdržati u tom blagostanju duha koji ti je odjednom se otvorilo. Tako. I konačnici, u sta dva velika zahtjeva, koje zapravo nisu jako veliki ni teški, potrebna je samo odluka, kao što je odluka da ću se ustati, kao što je odluka da ću otići u kupovnicu, obaviti jutarnju higijenu, tako i odluka da se ni danas i novi dan kad Gospodin stvori, da ću se odricati teških grijeha, da neću pristajati uz laži zloga i da ću se kloniti grešnih prigoda koje će me vući dolje, to je sigurno. Da zaključim samo, u tom smilovanju stvarno moraš znati da Bog ne može čovjeku željeti zlo i da ga je stvorio, da ga je vodi, rodio, vodi cijeli život i da je umro za njega. Mnogi put čujem, ima jedna loša narodna hrvatska izreka, Bog je sebi prvi stvorio bradu. Pa zamislite vi to. Bog je sebi prvi stvorio bradu. A zapravo, prava istina, Bog je sišao na zemlju da bi čovjeka svojom smrću izbavio iz vlastite čovjekove bijede i da bi ga spasio od vječite smrti i pakla. Evo, to je naš Bog, to je taj naš Isus, to je ta naša istina koju treba povjerovati. Mi volimo reći i to je stvarno tako istina, tako nas je utemeljitelj naučio. Kad je Bog na prvom mjestu, sve je drugo na svom mjestu.
mladosti sam naivno trošio od Boga dano dragocjeno vrijeme na maštanja o takozvanoj, citiram pod navodnicima, ljubavi. Naime, provodio sam vrijeme često s društvom u kojem se sviralo svaku večer, pilo, pjevalo, družilo. Mnogi su nesretnici iz tog društva, a bilo ih je dosta, mnogo njih izranjenih rastavama, napuštenošću i lošim obiteljskim odnosima. Mnogi su se drogirali, tražili ljubav, izlaz, sve pod navodnicima, na sve moguće načine, pa su tako alkohol, razne droge, promiskuitet bili svakodnevica. New Age je bio prisutan na razne načine, želja da se bude kao Bog s jedne strane, s druge strane je bio sinkretizam vidljiv, razna čaranja, spiritizmi, horoskopi, hard rock, metal glazba, sve je to bila naivna mladenačka svakodnevica. To je društvo bila sljedeća generacija iza one takozvane generacije djece cvijeća iz 1968. I mnoge zasade ovih spomenutih gajile su se i ovdje. Slobodno življenje, nesputanosti, razne nečistoće, neurednosti života, bludnosti itd. Iz bliže povijesti moglo bi se pomisliti da je New Age počeo 1960-ih, no zapravo već je u rajskom vrtu započeo neposluhom Bogu od zmije zavedenih nesretnika Adama i Eve. Iako mi je tijelo tada sirovim nagonima i strastima radne mladosti diktiralo dosta i bilo opasno blizu tim potencijalno nemoralnim promiskuitetnim putevima društva oko mene koje je tako činilo, uprkos i činjenici da sam u to vrijeme još kao eto, odgajani ateist svoj duh vezao uz ideologiju bezboštva, ipak sam duboko u srcu osjećao da to nije ispravan put. Nisam znao objasniti zašto, ali nisam mogao predavati svoje tijelo bez, tada sam barem tako mislio, opet citiram, osjećaja ljubavi. Danas naravno razumijem da tada nije u pitanju bila nikakva ljubav, nego tek puki osjećaj trenutne zaljubljenosti, a shvaćao nisam da je prava ljubav ne osjećaj, već odluka, žrtva i sebedarje. U prvoj poslanici Korinčanima, 6. poglavlje, Sveti Pavao piše sljedeće retke. Braćo, ne tijelo bludnosti, nego Gospodinu i Gospodin tijelu. Da Bog koji je Gospodina uskrisio, i nas će uskrisiti snagom njegovom. Ne znate li da su tijela vaša udovi Kristovi? Tko prione uz Gospodina, jedan je duh. Bježite od bludnosti. Svaki grijeh koji učini čovjek izvan tijela je, a bludnik griješi protiv svog tijela. Ili zar ne znate? Tijelo vaše hram je Duha Svetoga koji je u vama, koga imate od Boga, te niste svoji. Jer kupljeni ste otkupninom. Proslavite dakle Boga u tijelu svojem. Čitajući ove gornje retke koje je Sveti Pavao pisao crkvi u Korintu, sjetio sam se više nezgoda koje su mi se događale kroz godine, pri čemu sam odbijao biti intiman s osobama suprotnog spola koje su planirale samo zabavu za jednu noć. Ono što mi se urzalo u sjećanje, nikada ružnijih niti grubljih riječi u životu nisam čuo nego tih životom izranjenih nesretnica. Kao da se sam pakao otvarao i izlazio na njihova usta. Bili su to više nego jasni znakovi da je potreban nužan obrat
i odmak od ovakve stvarnosti. Bilo je očito da pakao zaista postoji, ali da je on ukorijenjen već ovdje na zemlji. A nasljedovati Krista znači darovati sve svoje biće, svoje srce čovjeku, patniku pored sebe, čistom i svetom ljubavlju. Jer ako je moje tijelo hram Duha Svetoga koji je u nama, onda nema više mjesta za bilo kakvu pomirbu ili toleriranje grešnih misli, još gore riječi ili najgore djela koje nam priječe pogled na staze Božije. Papa Ivan Pavao II. Je na općoj audijenciji 18. ožujka 1981. godine izrekao sljedeću rečenicu. Čistoća je slava ljudskoga tijela pred Bogom. Ona je slava Božja u ljudskom tijelu. Završen citat. Imajući u vidu sve ranije izrečeno, kao i iskustvo crkve, a u konačnici i vlastito tegobno iskustvo da se tijelo koje je stvoritelj tako dobro stvorio, vazda opire počiniti duhu i njegovim zakonima morala, da to tijelo uvijek ima loša nagnuća, pobune protiv stvoritelja koji je sve dobro stvorio i da je to tijelo stalan prostor za unošenje zla u čovjekov život. Katolička crkva daje tijelu sasvim primjereno mjesto. U konačnici, sam se spasitelj koji je glava te crkve utjelovio u ljudsku stvarnost. Tijelo je bitno za čovjekov život na zemlji zbog mogućnosti međusobne komunikacije i iskazivanja sebedarija jedni drugima. Tijelo treba njegovati, tijelo treba voljeti, tijelo treba brižno čuvati jer nam je to tijelo dao stvoritelj. Ali nikada ne smijemo zaboraviti da je duh onaj koji oživljava to tijelo i da bez duha nema života u tijelu. Mi smo stalno naučili nešto davati, ali da bismo mogli davati ljubav, najprije je moramo naučiti primati. Utemeljitelj zajednice Molitva i riječ, profesor Tomislav Ivančić, govorio je da nitko od nas ne zna što je bilo prije našeg začeća. Nitko ne zna sa sigurnošću što će se zbivati nakon njegova preminuća, te da se između ta dva upitnika događa čovjekov život na zemlji. A tu je važno samo jedno, odnosno dvoje, ljubiti i biti ljubljen. Jer ljubav je sve što će poći s nama. Ni kuće, ni auti, ni djeca, ni bračni drug, niti novci. Ostaće sve to s ove strane rijeke života. Stoga često se pitam, a Krešimire, ljubiš li ljude i sebe? I Boga? Pa ljubi. Ali ako iz boce natočiš 2-3 čaše vode žednima, boca će ti se brzo isprazniti. Primaj ljubav s izvora koji ne presušuje. To mi je izvoru ime Isus. Dobro poznajem jednog pacijenta koji je u svojoj profesiji, a tako i u svemu ostalom, želio biti savršen. Želio biti bolji od drugih, jači od drugih, sposobniji od drugih. To mu je davalo samopouzdanje, satisfakciju, osjećaj nadmene nadmoći.
S druge strane, kad bi nešto pogriješio, ili još gore, kad bi samo pomislio da je možda negdje pogriješio, danima je imao teška grizodušja. Često nije mogao mirno spavati samo zbog takvih nejasnih snatrenja. Nije mi bilo lako izaći s njim na kraj. Pružao je veliki otpor svim mojim pokušajima da ga vratim na pravi put. Taj dugogodišnji pacijent bio sam ja sam. Prema riječima svetog Ivana Zlatoustog iz drugog pisma Teodoru nakon pada, citiram: "Nije najgore to što je pao onaj koji se borio, već je najgore što je ostao ležati. Nije najgore biti ranjen u ratu, već je najgore, primivši udarac, izgubiti nadu i ne izliječiti ranu." Završen citat. Isus iz Nazareta pomogao mi je nadići bolno spoznanje da rezultat onoga što radim ne mora baš uvijek biti savršen, da sam ja samo čovjek, da mi je dozvoljeno pogriješiti, da je bitno dati sve od sebe, davati se kroz ljubav prema Bogu i čovjeku, a rezultat i uspjeh u potpunoj slobodi od očekivanja prepustiti milosti. Pomogao mi je shvatiti da je bitna bezuvjetna poslušnost i predanje Gospodinu, pa i onda kada ne razumijemo sve ono što Bog dopušta, u bolima, bolesti, neuspjehu i nesreći. Konačno, da mi čovjek pored mene ne može dati više nego li je primio, pa tako niti ja sam sebi. Da se svet postaje svaki dan ispočetka. Francuski svećenik i teolog Adolphe Tanqueray napisao je sljedeće misli, citiram: "Tu razumijemo da na ovom svijetu nije moguće ljubiti bez žrtve, ali da je žrtva slatka onome koji ljubi." Završen citat. Čovjek teškoćama uprkos, ili možda baš oplemenjen na njima, stalno treba preispitivati svoj put. U moru stramputica treba se vraćati svom zaboravljenom, potisnutom iskonu. Treba postajati iznova radoznao, gorljiv i zaigran, kao dijete. Jer dijete se i nebo razumiju bez riječi. Otkada sam doista čuo radosnu vijest srcem, a ne samo ušima, ustajem rano na molitvu. Radim po cijeli dan za obitelj, za širu zajednicu, za molitvenu zajednicu u kojoj dišem, a s time za Gospodina. Podnosim svakodnevne probleme na poslu. Boli me i muči kronični išijas, zbog kojeg ne znam bih li stajao, sjedio, klečao ili ležao. Kralježnica se pomalo svija pod teretom skolioze još od djetinjstva. Kako mogu i znam, skuham djeci pola ručka kada supruga ne stigne. Ponekad zagori, ali pojedu. Ništa mi ne prigovaraju, svjesni da ne znam bolje. Nekoliko puta dnevno me neugodna aritmija srca podsjeti na prolaznost ovog tijela. Oči me sve manje slušaju. Staračka dalekovidnost skraćuje mi ruke i podsjeća me da godine idu. Isuse, stvarno mi se ne da nigdje uvečer. Želim leći i pokriti se preko glave. Htio bih gledati TV ili jednostavno sklopiti oči i ne misliti na dan, na svijet, na život. Ali Isuse, kad se sjetim tebe, prijatelju, brate, spasitelju moj, kao kršćanin osjećam veliku potrebu koju svi, baš svi ljudi, vjernici i nevjernici, zalutali i agnostici, osjećaju na njihovom putu prema istini. I znam, onaj koji me oslobodio stega robovanja i okova ovisnosti treba mene,
jer on nema druge ruke i noge do mojih, nema drugu glavu ni srce osim mojih. Stoga Isuse, ako nema boljega od mene, ja ću. Ako nema zdravijeg od mene, ja ću. Ako nema sposobnijeg od mene, ja ću. Ako nema svetijeg od mene, ja ću. Ako nema pametnijeg od mene, ja ću. Ako nema hrabrijeg od mene, ja ću. Sve mogu u onome koji me jača. Amen. Učitelju, načinimo sjenice, dobro nam je ovdje biti. O, koliko sam puta kao Petar htio načiniti sjenice udobnosti, komfora i koliko sam puta zatajio gospodina. Koliko sam puta želio gorljivo ga tražiti, a koliko sam života propustio spavajući. Život vjere podrazumijeva nadnaravno gledanje i kada se ne vide plodovi. Sveti Jose Maria Escriva u svojoj knjizi Brazda napisao je sljedeće retke.
Ralo koje krči i otvara brazdu ne vidi ni sjeme ni plod. A ja, koliko sam puta u svojoj samopravednosti, poput svetih Ivana i Jakova bio Boanerges, sin groma, koliko sam puta htio zatrti njegove neistomišljenike, a sam padao pokošen teškim grijesima svoje duše, koliko sam puta želio hrabro pratiti Isusa do njegova križa, a koliko sam puta tražio nepripadajući ugled, gurajući se gospodinu s desne strane njegova trona, lomeći napukle trske nemoćnih od sebe. Ali trebalo je shvatiti samo jedno. Nije važno na kojem smo mjestu, u kojem trenutku ili okolnostima života, nego je bitno samo da smo s Isusom na tom mjestu, u tom trenutku, u tim okolnostima, da ga pozorno gledamo, pratimo, slušamo njegov glas, da povazdan živimo njegovu prisutnost. Sve što se dogodi ili ne dogodi ima svoje dublje razloge koje slomljen Adamovim grijehom čovjek ne vidi. Mi budemo budni i okrenuti budućnosti, a tamo nas čeka vječnost blažena. Trudimo se osloboditi svih prizemnih želja i potreba, svih nepotrebnih prikolica koje nas koče. Želim nam doista svima da spoznamo istinsku radost i ljubav koju nam je Gospodin donio. I bit će nebo na zemlji. Kad god uronim u molitvu za čovjeka, patnika, dolazi mi svaki od ljubljenih u molitvi i prikazivanju. Lijepo je i zahvalan sam Gospodinu što si mi pridodan, pridodana na ovaj put života da ne hodim sam. Osjećaš li se svakodnevno kao pokisla? Imaš li problema u komunikaciji s ljudima, sama sa sobom? Trčiš li po cijele dane? Nemaš li vremena niti u nebo pogledati? Obuzima li te kakva tromost, slabost, nemoć? Gledaj u lice Gospodnje. Sveta Terezija Avilska u knjizi Moj život napisala je sljedeće retke. Nastojimo uvijek gledati na krijeposti i dobre stvari koje budemo vidjeli kod drugih i pokrivati njihove mane svojim velikim grijesima. Trebamo li ponoviti? Gledaj u lice Gospodnje. Dobro znam da čovjek samo dok traži, nalazi, tek hodajući prilazi, tek razmišljajući spoznaje. Dok kuca, dotle mu se otvara. Zato svaka tegobna misao, svaka kaplja znoja, svaki uzavreli nemir i tuga, svaka radost i dobrota učinjena nekome, sve se to slijeva u rijeku života i ta nas ljubav svakodnevno iznova rađa. Idemo zajedno dalje, korak po korak, ovakvi slabi, nesigurni mlaki, kao duhovna nedonošćad. Gospodin nas svejedno ljubi, nada nam se i čeka. Thank you.
Poštovani slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, bila je ovo emisija Da progledam gospodine. Toplo vas i srdečno pozdravljam, urednik i voditelj Krešimir Stjepan Pećar.